i drago mi je što se ovdje okupila, možemo reći, cjelokupna politika Istre, grada Pule. Ovdje su došli prijatelji iz ostalih postrojbi, evo ovdje su iz Osijeka i ovdje su mnogi, a ne želim nikoga zaobići. I kada dođem na ovakve trenutke, uvijek me prevladava emocije, sjećajući se na te trenutke prije 33 godine i vrijeme kada smo svi bili mladi i kada smo poslušali poruku našeg prvog predsjednika, doktora. Ljudi, šta ih mučimo više? Dosta. Sloboda. Dosta.